zadovoljan ovom odlukom. Mi smo od početka tvrdili da je prijava neistinita i da je otkaz koji sam dobio u rujnu 2018. nezakonit. Ovo je jedna velika pobjeda za mene i za moju odvjetnicu kojom se ovim putem najviše zahvaljujem jer uz nju sam najsigurniji čovjek na svijetu. Zadovoljni smo, očekivali smo ovo, to je jedino ono što je proizlazilo iz tijeka rezultata dokaznog postupka. Očekujemo žalbu, ali isto tako očekujemo da će ova presuda biti potvrđena i na višem sudu.